Dobar dan, dragi učenici. Dobrodošli u još jednu video lekciju nastave matematike za 6. razred. Ja sam Marijana Kuliš, a danas ćemo učiti o omjerima. Naučit ćemo kako zadane veličine zapisati u obliku omjera, kako zadani omjer pojednostaviti, skratiti ili proširiti, te zapisati omjer u željenom obliku. Za to će nam biti potrebno pozorno slušati i po potrebi zaustaviti video lekciju kako biste bolje shvatili dane primjere te riješili zadane zadatke, riješiti zadatke i provjeriti svoje rješenje i postupke računanja. Također potrebno je pripremiti bilježnicu i pribor za pisanje. Pa krenimo. Vidimo prvo kako bismo mogli pomoći baki Mari koja ima odličan recept za palačinke gdje na svakih 250 grama brašna treba dodati 2 jaja. Točnije koliko bi baki Mari bilo potrebno brašna ako želi napraviti svoje palačinke s 4 jaja. Ili, ukoliko je baka Mara otvorila hladnjak i vidjela da ima samo jedno jaje, koliko će tada trebati upotrijebiti brašna da bi napravila iste palačinke? Ili u primjeru pod C, ukoliko su se recimo baki Mari najavili nekakve gosti, koliko će joj tada trebati jaja da bi napravila palačinke za koje će upotrijebiti 1 kg brašna. Kako bismo baki Mari što bolje mogli pogledati, pomoći, pogledajmo zapravo što nam ovaj recept govori. Dakle, na svake 250 grama brašna potrebna su nam 2 jaja. Drugim riječima, ukoliko želimo napraviti palačinke sa još dodatnih 2 jaja, treba će nam još 250 grama brašna. Ukoliko nam je to premalo i želimo dodati još sljedećih 250 grama brašna, znači trebat će nam još 2 jaja. Ovakve veličine i ovakve odnose u matematici često zapisujemo pomoću omjera. Drugim riječima, činjenica da nam za svakih 250 grama brašna treba 2 jaja, možemo zapisati u obliku omjera 250 grama naprama 2 jaja. Što ukoliko znamo da pričamo o odnosu brašna u gramima i jajima, zapisujemo u omjeru 250 naprama 2. Naravno, mi smo to mogli zapisati i na način da prvi broj zapravo predstavlja broj jaja. Tada bismo rekli da je omjer broja jaja i količine brašna u gramima 2 jaja naprama 250 grama, odnosno 2 naprama 250. Primijetite da sam ja upravo zapisane količnike nazvala omjerom. Dakle, što bi bio omjer? Zapišimo redom količnik dvaju brojeva a podijeljeno sa b, gdje je b različito od nule, nazivamo omjer brojeva a i b. Također, ukoliko ste pozorno slušali, mogli ste primijetiti da sam ja upravo ovaj količnik, to jest omjer, pročitala kao a naprama b ili kažemo često a prema b. Prvi broj iz omjera nazivamo prvi član omjera, a drugi broj iz omjera nazivamo drugi član omjera. Kao što sam rekla, omjer brojeva a i b je količnik brojeva a podijeljeno sa b. Znamo da količnik možemo zapisati u obliku razlomka, dakle logično je i za pretpostaviti da i omjer možemo zapisati u obliku razlomka a kroz b. Pogledajmo sada na sljedećem primjeru kako bismo zapisali u obliku omjera broj djevojčica u odnosu na broj dječaka u 6. b razrednom odjelu koji ima 10 djevojčica i 15 dječaka. Kako trebamo zapisati omjer broja djevojčica u odnosu na broj dječaka? Prvo pogledajmo dakle, da djevojčice imamo 10, a dječaka imamo 15. Dakle, to će biti omjer 10 naprema 15. Ovakvu situaciju možemo prikazati i na modelu pravokutnika. Dakle, imamo pravokutnik koji je podijeljen na 25 jednakih dijelova. 10 tih dijelova neka nam predstavljaju djevojčice, pobojimo crvenim, preostalih 15 su dječaci, pobojimo to plavim. Vratimo se sad na svoj omjer i vidimo također da
omjer možemo zapisati po ponovićem obliku razlomka. Dakle, znamo da smo razlomak mogli proširiti ili pokratiti, dakle, pomnožiti i brojnik i nazivnik ili podijeliti i brojnik i nazivnik jednim te istim brojem. Pogledajmo članove našeg omjera, to su 10 i 15, i vidimo da oni imaju zajednički dijelitelj, to je broj 5. Znači mi ovaj omjer možemo pokratiti na način da oba dva člana podijelimo brojem 5. Kažemo da je omjer broja djevojčica i broja dječaka u ovom zadanom razrednom odjelu 2:3. Što bi nam to značilo na našem modelu pravokutnika? Pogledajmo sada kako smo dakle dobili da omjer broja djevojčica u odnosu na broj dječaka 2:3. Dakle, na ove dvije djevojčice dolaze ova tri dječaka. Na sljedeće dvije djevojčice dolaze sljedeća tri dječaka. Na još jednom sljedeće dvije djevojčice opet dolaze tri dječaka i tako redom. Drugim riječima, mi smo ovaj omjer možda mogli sada još proširiti. Recimo sa 3, pa bismo rekli da je broj djevojčica u odnosu na broj dječaka 6:9. Pogledajmo u primjeru pod B kako bismo u obliku omjera zapisali broj dječaka u odnosu na broj djevojčica. Dječaka ima 15, djevojčica 10. Imamo dakle omjer, to je omjer 15:10. Također omjer možemo pokratiti, odnosno pojednostaviti brojem 5 i dobit ćemo da je omjer dječaka u odnosu na broj djevojčica 3:2. U primjeru pod C pogledajmo kako bismo zapisali u obliku omjera broj djevojčica u odnosu na ukupan broj učenika cijeloga razreda. Znači djevojčica i dalje imamo 10, a svih učenika u razredu imamo, zbrojit ćemo broj djevojčica i broj dječaka, znači 10 i 15, to je 25. Opet dobiveni omjer možemo pokratiti brojem 5 i kažemo da je broj djevojčica u odnosu na broj dječaka jednak omjeru 2:5. Pogledajmo sada u trećem primjeru koliki, odnosno koji je omjer 25 lipa i 1 kune. Dakle, ukoliko to zapišemo kao 25:1, to znači da bi nam se na svakih 25 lipa trebali imati 1 kunu, odnosno da je ovaj broj 25 puta veći od ovoga broja, što je ako ovako imamo zapisan omjer točno. Mi znamo da 25 lipa nije 25 puta veći od 1 kune, pa treba ovaj zapisani omjer malo bolje napisati. Dakle, lipe i kune su nam istovrsne mjerne jedinice i trebamo ih dakle u tom slučaju sada zapisati. Znači, ukoliko zadani omjer zapišemo da je to 25 lipa naprama 1 kunu, tek to će biti točan omjer. Kako su ovo omjeri iste vrste, dakle možemo, a nemamo istu mjernu jedinicu, možemo ih zapisati pomoću iste mjerne jedinice. Drugim riječima, 1 kunu možemo pretvoriti u lipe. Pa zadani omjer možemo zapisati kao 25 lipa naprama 100 lipa. Sada imamo istu mjernu jedinicu koju više nije potrebno pisati, pa možemo omjer zapisati kao 25:100. Vidimo da svoj omjer možemo pokratiti, na primjer brojem 5, ali dobili bismo tada 5:20, što bismo još mogli pokratiti sa 5, što je u redu, ili smo mogli uočiti da su oba dva broja djeljiva sa 25 i svoj omjer bismo pokratili sa 25 i rekli bismo da se 25 lipa u odnosu na 1 kunu odnosi kao 1:4. Ukoliko malo bolje pogledamo svoj omjer, što nam to znači 1:4? Znači da je 1 kuna 4 puta veća od 25 lipa ili obrnuto, da su 25 lipa 4 puta manje od 1 kune. Pogledajmo sada
u ovom zadatku kako bismo zapisali u obliku omjera kojeg bi bilo potrebno skratiti 20 grama 1 kg, 30% te 8 promila. Pauzirajte video, pa kad ste gotovi možete nastaviti s preslušavanjem. Ukoliko ste gotovi, pogledajmo što je trebalo zapisati. Prvo je trebalo u zadatku pod A zapisati ovu obliku omjera sa zadanim mjernim jedinicama. Tada znamo da su ovo, kako smo rekli, omjeri istih vrsta, da možemo kilograme, na primjer, pretvoriti u grame. Znači, to bi bilo 20 grama naprama 1000 grama. Sada imamo iste mjerne jedinice koje više nije potrebno pisati. Svoj omjer možemo pokratiti brojem 20 ili prvo sa 10, pa nakon toga sa 2. I vidimo da smo dobili da se 20 grama prema 1 kg odnosi kao 1 naprama 50. Kako bismo nadalje 30% zapisali u obliku omjera, prisjetimo se da je postotak drugačiji zapis razlomka s nazivnikom 100. Dakle, 30% je 30 kroz 100, odnosno to možemo pisati u obliku omjera 30 naprama 100. Dobiveni omjer možemo pokratiti sa 10, imamo da je to 3 naprama 10. Na isti način promili, to je skraćeni zapis razlomka s nazivnikom 1000, dakle 8 promila je 8 tisućina, odnosno to možemo zapisati u obliku omjera 8 naprama 1000. Ovaj omjer također možemo pokratiti, možemo prvo sa 2, pa kratiti dalje, sve dok ne dođemo do neskarativog omjera. Evo, dobiveni omjer je recimo 2 naprama 250, koji se od početnog omjera dobio ukoliko smo ga pokratili s 4. Vidimo da taj omjer još uvijek možemo pokratiti s brojem 2 i zapisati u obliku 1 naprama 225. Nadam se da ste uspješno riješili svoj prvi zadatak i sami i da vam je sve točno. Možemo nastaviti dalje sa sljedećim primjerom. Kako bismo pojednostavili omjere 15 naprama 25. Dakle, vidimo da oba dva člana možemo pokratiti, da omjer možemo pokratiti brojem 5. Dakle, i prvi član omjera i drugi član omjera su dijeljivi brojem 5. Ovdje također vidimo da možemo pokratiti i ovdje vidimo, ovdje možda nam je malo nešto kompliciranije, pa ćemo razmisliti što ćemo sa C primjerom. Krenimo od primjera pod A. Dakle, ovdje možemo, rekli smo, pokratiti omjer s brojem 5, pa smo dobili da je 15 naprama 25 isto što i 3 naprama 5. Drugi član, ukoliko pokratimo sa 5, ukoliko pokratimo sa 5, dobit ćemo da je to 15 naprama 20 i vidimo da taj omjer opet možemo pokratiti sa 5. Dakle, mogli smo čak uočiti da smo omjer odmah mogli pokratiti i sa 25 i dobili bismo da se 75 naprama 100 odnosi kao 3 naprama 4. I omjer u primjeru pod C je nekako malo ružnije zapisan. Imamo decimalni broj naprama jednog razlomka. Bilo bi dobro ako ništa drugo barem se riješi, pa i decimalnog broja i razlomka, ali ne možemo sve odjednom. Dakle, 0,5 stotinki naprama 3 četvrtine. Kako bismo se riješili razlomka, možemo prvo proširiti brojem 4. Tada će prvi član našeg omjera biti 0,2 desetinke, a drugi član našeg omjera će biti 3. Rekli smo da bi nam i dalje bilo zgodno da nemamo ni decimalni broj, pa ovaj omjer možemo još proširiti brojem 5. Tada će prvi član biti jednak 1, a drugi član će biti jednak 15. Primijetimo da je dobiveni omjer daleko jednostavniji i puno razumljiviji u odnosu na omjer koji nam je bio zadan. Pogledajmo na sljedećem primjeru, primjeru 5, kako bismo zapisali omjer 7 naprama 20 ukoliko želimo da njegov prvi član bude jednak. Drugim riječima, mi želimo da naš prvi član bude jednak broju 1. Dakle, što moramo učiniti sa našim omjerom
Drugim riječima, sa oba dva člana omjera da bi prvi član bio jednak 1. Dakle, da se vrijednost omjera ne bi promijenila, mi omjer, rekli smo, oba dva člana možemo ili pomnožiti ili podijeliti s istim brojem. U ovom slučaju oba dva člana omjera ćemo podijeliti brojem 7. Tada je uistinu prvi član omjera jednak 1, drugi je sad nešto kompliciraniji i možemo ga zapisati u obliku razlomka 27. Kako bismo u primjeru pod B ovaj isti omjer zapisali tako da njegov drugi član bude jednak 1, pretpostavljam da sad možda već nagađate što će biti rješenje. Dakle, sada želimo oba dva člana zapravo podijeliti sa 20. Uistinu ćemo dobiti da nam drugi član omjera sada je jednak 1, a prvi član omjera će biti razlomak 7/20. Dakle, omjer 7:20 zapisan u obliku omjera kojem je drugi član jednak 1, jednak omjeru 7:20:1. Pogledamo još na geografskoj karti. Ukoliko je ona nacrtana u mjerilu 1:500.000, koliku udaljenost u prirodi predstavlja 1 cm na našoj karti? Iz mjerila znamo da 1 cm na karti zapravo predstavlja 500 cm u prirodi. Znamo da udaljenost u prirodi rijetko mjerimo u centimetrima, pa ovo treba pretvoriti u veće mjerne jedinice. Ukoliko dobivene centimetre podijelimo sa 100, dobit ćemo metre, a zatim podijelimo još sa 1000, dobit ćemo kilometre. Dakle, odgovor je da 1 cm na karti predstavlja 5 km u prirodi. U B zadatku nas zanima koliko u prirodi predstavlja 20 cm na karti. Na isti način, dakle, mi sada želimo vidjeti što će biti 20 cm na karti. Dakle, svoj omjer možemo zapisati na način da ga proširimo sa 20. Tada će zaista prvi član biti jednak 20. Dakle, omjer 1:500.000 ima jednaku vrijednost kao omjer 20:10,000.000. Drugim riječima, 20 cm na karti predstavlja 10 milijuna cm u prirodi. Ukoliko se slažete sa mnom, bilo bi možda malo zgodnije i jednostavnije računati bez ovog silnog i velikog broja nula. Pa ovo naravno možemo pretvoriti u metre, a zatim u kilometre, odnosno mogli smo ovaj svoj omjer 1:500.000 zapisati kao 1 cm naprama 500.000 cm. Zatim smo centimetre mogli pretvoriti u prvo metre pa kilometre, pa je taj isti omjer jednak omjeru 1 cm naprama 5 km. Sada bi nam daleko lakše bilo računati. Mogli bismo zapravo sada proširiti ovaj omjer sa 20, drugim riječima pomnožiti prvi i drugi član sa 20 i dobivamo da je to jednak omjeru 20 cm naprama 100 km. Nadam se da se slažete sa mnom da ovaj drugi način ipak nešto jednostavniji za računanje. I pogledam našu primjeru C. Koliko udaljenost na karti predstavlja 300 km u prirodi? Također, svoj omjer 1:500.000 možemo zapisati tako da zapišemo i mjerne jedinice, jer taj omjer znači, ponovimo, da 1 cm na karti predstavlja 500.000 cm u prirodi. Opet 500.000 cm u prirodi možemo pretvoriti u kilometre, dakle taj omjer je jednak omjeru 1 cm naprama 5 km. Mi sada želimo vidjeti koliko će centimetara na karti, odnosno koliko udaljenost na karti predstavlja 300 km u prirodi. Drugim riječima, bilo bi nam to vrlo zgodno očitati da je naš drugi član omjera jednak 300 km, ali nažalost nije. Možemo li broj 5, odnosno ovaj omjer proširiti tako da naš drugi član bude jednak 300? Možemo. S kojim brojem omjer moramo proširiti, pa ukoliko 300 podijelimo sa 5, znamo da ćemo dobiti 60. Dakle, naš omjer, ukoliko proširimo sa 60, on će biti jednak omjeru 60 cm naprama 300 km. Drugim riječima,
Udaljenost od 300 km u prirodi predstavlja udaljenost od 60 cm na karti. Sad za vježbu zaustavite ovaj video i riješite jedan zgodni kviz putem zadane poveznice ili ga možete otvoriti putem ovoga danoga QR koda. Ukoliko ste gotovi, možemo se prisjetiti da mi nismo riješili problem naše bake Mare. Sada će to možda biti daleko zgodnije riješiti nego što je to bio slučaj do sada. Dakle, pitanje pod A iz našeg prvog primjera je bilo koliko je baki Mari potrebno brašna ako želi napraviti svoje palačinke s 4 jaja. Dakle, vidimo da mi želimo da drugi član našeg omjera bude jednak 4. Znači, proširit ćemo svoj omjer brojem 2. Sada će drugi član uistinu biti jednak 4, a prvi će član biti jednak 500. Dakle, omjer 250 naprema 2 jednak je omjeru 500 naprema 4. Imamo odgovor, za 4 jaja baki je potrebno 500 grama brašna. Na pitanje pod B slično možemo odgovoriti. Dakle, sada želimo da drugi član našeg omjera bude jednak 1. Znači, sada želimo omjer pokratiti brojem 2, jer ukoliko broj 2 dijelimo sa 2, dobit ćemo da je drugi član jednak 1. Znači, kada omjer pokratimo sa 2, imamo da je dani omjer jednak omjeru 125 naprema 1. Znači, za jedno jaje baki Mari potrebno je 125 grama brašna. I još nam je ostao primjer pod C. Dakle, pita se koliko je baki Mari potrebno jaja ako će za svoje palačinke upotrijebiti 1 kg brašna. Dakle, prisjetimo se da prvi član našeg omjera ne može biti 1 jer naših 250 naprema 2, 250 predstavlja količinu brašna u gramima, a 2 je broj jaja. Dakle, mi želimo da naš prvi član bude u gramima, koliko onda? Znamo da kilogram ima 1000 grama, znači 1000 grama, pa ćemo svoj omjer morati proširiti brojem 4. Sada uistinu dobivamo da se 250 naprema 2 odnosi kao 1000 naprema 8. Drugim riječima, za 1 kg brašna baki Mari potrebno je 8 jaja. Nadam se da je gradivo bilo shvatljivo i isto gradivo možete provjeriti, ponoviti, provježbati. Nakon toga svoje rješenja ćete moći pregledati i vidjeti što vam je bilo pogrešno, a što dobro, na sljedećoj poveznici bit.ly kroz omjer minus 1 ili putem danog QR koda. Toliko za danas. Lijepo vas pozdravljam do sljedećeg susreta. Doviđenja.